Nakon toga, kada završi tu drugu seždu, ustaje na drugi rekiat. Prilikom ustajan također određen broj učenjaka, od kojih Šejh Safet preporučuje to u ovoj knjižci, da malo čovjek se zaustavi. Znači, bili smo na drugoj seždi, vratimo se, sjednimo, znači 2-3 sekunde, i to se zove na arapskom džilsetu istiraha, malo sjedinje za odmor. I onda se ustaje na drugi rekiat. Hadisi koji govore o tome su spomenuti da je to činio Božji poslanik, znači kada je ostario. I zato ja sam stava da se to samo čini u slučaju kada je čovjek bolestan ili kada je čovjek ostario. Jer svi hadisi u Buhari i Muslimu koji govore o načinu Božijeg poslanika, njegovog namaza, ne spominju tu, znači, to sjelo. Ali ako to čovjek prakticira u suviđenju da je to sunnet, ako Bog da, bit će nagrađen. U svakom slučaju, znači, nakon prvog rekiata ustaje se na drugi rekiat i uči se sve što je se učilo i na prvom rekiatu. Nakon toga čovjek, znači, urače ruku, otiće na seždu, sve potpuno identično kao u prvom rekiatu i onda, ako je dvorekiatni namaz kao sabah, sješće i znate ono standardno sjedinje, kako se zove, i učit će tehijat salavate i predati selam. Imamo jednu stvar, tu je Šejh ovdje spomenuo, jedan sunnet koji je zapostavljen, a to je kada čovjek uradi jednu seždu i vraća se sa te sežde, ponekad je lijepo prakticirati da čovjek sjedne tako što će oba dvije noge ispraviti. Znači, mi inače kada sjedamo na način da jednu nogu ispravimo, a na drugu sjednimo. Lijepo je između seždi nekada urati da čovjek ovako oba dvije noge ispravi i sjedne na noge između dvije sežde. To je sunnet koji je, znači, poprilično zapostavljen kod velikog broja ljudi, a Šejh je to naveo. I zato vam kažem, ovu knjižicu treba dobro istudirati. Jer nekada samo jedna riječ je propis. Ovo znači između seđdi, ovako se može sjediti. A na etehijatu, ako je dvorekiatni namaz, rekli smo sjedi se ovako kako sam ja sjeo. Jedna se noga ispravi, na jednu se sjedni. Ako je trorekiatni ili četvorekiatni, onda je od sunneta lijepo da se desna noga, znači, podigne i ispravi kao što smo pokazali, a lijeva da se provuče ispod desne i da se sjedni, znači, ovim oblinama i kukom da se sjedni na zemlju. To je od sunneta i taj sunnet je tonora hanefijski mezheb i zato taj sunnet kod nas je malo i zapostavljen, ali postoje jasni hadisi Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam da je prakticirao na trorekiatnom i četvorekiatnom sjedenju da bi sjedio tako, što bi izgledalo u praktičnom smislu ovako. Znači, na trorekiatnom i četvorekiatnom namazu se sjedi ovako. Ova noga se stavi ovdje, ova ovdje. I drugi način je prenešen da se može sjesti ovako. Oba ova načina su zabilježena vjerodostojnim hadisima Božijeg poslanika, ali u trorekiatnom i četvorekiatnom namazu. Na dvorekiatnom se sjedi ovako. Ova noga stoji ovako, na ovu sjedimo. Između dvije sežde, rekli smo, sjedi se ovako, a može se povremeno i ovako sjesti. To je, znači, što se tiče sjedinja u namazu.